Zbog čega podržavam gospodina Marija Radića i gospodina Igora Peternela za budućeg predsjednika i zamjenika predsjednika Domovinskog pokreta? Zbog toga što je naš aktualni predsjednik razočarao i iznevjerio sve glasače Domovinskog pokreta svojom podaničkom politikom prema HDZ-u. Umjesto da bude njihov korektiv, on je sam izjavio da želi provoditi politiku kontinuiteta. Mi se s time ne slažemo, mi želimo vraćanje Domovinskog pokreta njegovim izvornim, domoljubnim i tradicionalističkim idejama u skladu sa svjetonazorom većine hrvatskog naroda. Znate li zbog čega su gospodin Mario Radić i gospodin Igor Peternel upravo naši kandidati za predsjednika i za zamjenika predsjednika Domovinskog pokreta? Tako je odredio naš trenutni predsjednik Ivan Penava. Kako? Na posljednjoj sjednici predsjedništva koja se održala uživo, bilo je to dosta davno, poimence ih je prozvao u Plenkovićevom stilu Mario, Igor, i prijetio im izbacivanjem iz stranke. Znate li zbog čega? Zbog toga što su javno rekli da Domovinski pokret nikada neće podržati Zorana Milanovića kao predsjedničkog kandidata Republike Hrvatske.